reagirati, doći u Sabor i raspustiti vladu cijelu i raspisati izbore, to je bilo najbolje. Jer kad uzmemo... Pa, da ga smijeni, kažem, ali ne samo Banožića, tu je Horvat, tu je ministar Medved, tu je hrpa ministara koji su zapravo bezlični, obični poslušnici i koji gledaju samo da udovolje premijeru Plenkoviću. To nije dobro, to ne valja za državu, to se vidi gdje god maknete, kažem, od obnove, gdje sve stoji godinu i pol ili dvije godine u Zagrebu, vidite do... Gdje god, koji god resa doteknute, vidite da ne valja. Znači, apsolutno premijer Plenković se okružio sa ministrima koji nemaju svoje ja, koji samo slušaju njegov mig, što će on reći i kako će njega obraniti. To nije dobro za Republiku Hrvatsku. Idu sva poskupljenja od plina, od struje, od goriva. Objasnite mi, evo ja sam, imam malo godina više, ja se sjećam kada je barel nafte bio prije 10 godina, je bio 160 dolara barel, cijena goriva nije prešla 11 kuna. Tadašnja vlada, ne znam ništa, ne sjećam se koja je tada bila, rekla je da će braniti cijenu goriva na 11 kuna. Sad je barel nafte 90 dolara, nije u tom periodu, u tih 10 godina, niti su trošarine otišle gore, niti je PDV otišao gore, a cijena goriva je toliko otišla gore. Ne znam što se tu događa. To je, mogu samo zaključiti da je nesposobnost ove vlade da tako divljaju cijene energenata.